Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Počinje N1 Newsnight. Današnja vijest dana u svijetu, više od 100 poginulih u eksploziji 2 bomba u Iranu. Žrtve su se okupile na grobu nekadašnjeg vojnog zapovjednika Sulejmanija. Na obljetnicu njegove smrti vlasti su to proglasile terorističkim činom. Svjetske krize u emisiji komentira profesor na Fakultetu političkih znanosti Dejan Jović. Postoji li uopće sječanska depresija? Kako se nositi s neispunjenim očekivanjima? Zašto za blagdane raste obiteljsko nasilje? Pitanja su za psihologinju Ljubicu Uvodić-Vranić. A filmski kritičar Robert Bubalo donosi svoj izbor 10 najboljih filmova koje smo gledali u 2023. i najavljuje dodjelu Zlatnih globusa. Stoga ostanite s nama sve do 22. Niz loših vijesti stiže iz svijeta. U dvije eksplozije prouzročene terorističkim napadima u Iranu je ubijeno više od 100 ljudi na obilježavanju godišnjice smrti vojnog zapovjednika Hasama Sulejmanija, ubijenog u napadu američke bespilotne letjelice 2020. Iranska državna televizija izvijestila je o prvoj, a potom i o drugoj eksploziji tijekom obljetnice na groblju gdje je Sulejmani pokopan u Kermanu gradu na jugoistoku Irana. Ne zna se tko stoji iza napada, no u Iranu su već teroristički djelovali takozvana Islamska država, džihadističke skupine te sunitski separatisti. Raste broj poginulih koji je pogodio Japan na novu godinu. Broj žrtava popeo se na 64. Vlasti se trude što prije pomoći preživjelima. Potres magnitude 7,6 pogodio je poluotok Noto u ponedjeljak popodne, srušivši kuće te odsjekavši udaljena područja. Prognozirane su obilne kiše što je povećalo strah od klizišta te bi moglo dodatno omesti napore za spašavanje brojnih ljudi zarobljenih ispod ruševina. Vlasti se bore s požarima u nekoliko gradova te izvlače ljude iz srušenih zgrada. Prema Japanskoj meteorološkoj agenciji zabilježeno je oko 200 naknadnih potresa. Stručnjaci upozoravaju da se niz nastavlja. これ以上津波が大きくならないと判断いたしまして、先ほど10時にすべ過去の事例では
大地震発生後に同程度の地震が発生した割合は 1-2 割あることから、揺れの強かった地域では。Dan nakon smrtonosnog sudara japanskog putničkog zrakoplova i aviona obalne straže u tokijskoj zračnoj luci Haneda, vlasti su započele istragu nesreće. Svih 379 putnika Airbusa A350 uspjelo je pobjeći iz zapaljenog aviona bez većih ozljeda, no petero putnika aviona obalne straže je poginulo. Spasio se samo kapetan, i to s teškim tjelesnim ozljedama. Požar na Airbusu ugašen je tek 8 sati nakon sudara. Objavljene su i snimke putnika i zrakoplova nakon sudara. Libanonski i palestinski sigurnosni izvori procjenjuju da se povećava rizik od proširenja rata u Gazi daleko izvan te palestinske enklave, nakon što je Izrael smaknuo zamjenika čelnika Hamasa Saleha al-Arurija u napadu bespilotnom letjelicom u Bejrutu. Libanonska teško naoružana skupina Hezbola, savezni Hamasa, od početka rata u Gazi gotovo svakodnevno razmjenjuje vatru s Izraelom preko južne libanonske granice. Vođa Hezbolaha Hasan Nasrala zaprijetio Izraelu da će za bilo kakav atentat na libanonskom tlu uzvratiti oštrom reakcijom. Izrael već dugo al-Arurija okrivljuje za smrtonosne napade na stanovništvo Gaze. Izrael nije ni potvrdio ni porekao atentat, a glasnogovornik izraelske vojske Daniel Hagari rekao je da su izraelske snage u visokom stanju pripravnosti te spremne za svaki scenarij. Stotine Palestinaca izašle su na ulice Ramale i drugih gradova na okupiranoj zapadnoj obali kako bi osudile Arurijevo ubojstvo. Saleh al-Arur, ayuha al-ahibba, indama ja'at wa iqtarabat 'amaliyat wafa' al-ahrar, safqat at-tabadul kana al-muqtarah min al-ikhwa fi Hamas dakhil as-sujun an yakhruj lil-mufawadat as-Sinwar aw akhuna Saleh al-Aruri. وخرج صالح العرور وفاوض على هذه السبكة وأقسم ووضع يده بيد السنوار ألا يكل ولا يمل في المقاومة حتى تبيض السجون. نعم، أبو محمد ليس كأي واحد منا وليس أي شخصية بسيطة. الشيخ صالح كما تفضل أخي هو رمز للوحدة، هو رمز للمقاومة. هو لم يفهم في يوم من الأيام إلا لغة واحدة هي مواجهة هذا المحتل. Nastavljaju se do sada najmasovniji ruski zračni napadi na Ukrajinu. Prema riječima Zelenskog, svaki dan padne više od 100 projektila različitih vrsta. Putinov drugi najveći val raketa i dronova od početka rata zapljuštao po Kijevu i Harkivu. Ukupno 29. prosinca gotovo 300 raketa i više od 200 dronova, ističe Zelenski. Od početka dana bilo je gotovo 100 projektila različitih vrsta, a njihove putanje neprijatelj je specijalno iskalkulirao kako bi prouzročio što veću štetu. To je apsolutno svjesni teror. Apsolutno svjedomi teror. Prava kampanja terora koja priziva raketne napade na London 44. Cilj osveta, iscrpljivanje, slamanje duha Ukrajinaca. Pokušaj stvaranje percepcije da je Ukrajina nemoćna, da zapadna pomoć samo produljuje rat, da treba prestati i slati oružje i pomiriti se s tim da je Rusija superiorna. Naravno sve u super izbornoj godini, no Ukrajina se ipak ima čime braniti.
Nijedna druga zemlja nije odbila slične napade dronova i raketa, uključujući balističke. Hvala svima u svijetu koji pomažu. Patriot, Iris, NASAMS, svaki taj sustav u najmanju ruku je spasio stotine života. Rusija će odgovarati za svaki život koji je uzela. Slava Ukrajini. Protuzračna obrana navodno je borila svih 10 hipersoničnih kinžala i sva tri kalibra, te svih 35 iranskih dronova. Odličja podijeljena najuspješnijim. Jučer sam iz prve raketu oborio strojnicom. Najvažnija stvar sada je da nas Amerika nastavlja opskrbljivati u našoj borbi protiv ruske agresije. Kad sam u pripravnosti, uvijek nosim Stinger na ramenu, tako ga ne moram podizati jer moram obarati mete. Naš tim sastoji se od vojnika koji zbog rana ne mogu služiti u drugim jedinicama. Svi oni imaju borbeno iskustvo. No od 70 krstarećih projektila, njih najmanje 8 uspjelo se provući do cilja, kao i svih 12 balističkih raketa. Nažalost, do stradavanja dolazi i kad oboreni projektili padnu na tlo. 25-godišnjoj Oleni i dalje nije jasno kako je uopće preživjela udar. Zgrada se počela tresti. Mislila sam da će nas zdrobiti. Nema više prozora, nema balkona. Planiramo danas staviti foliju uz pomoć prijatelja. Nadam se da ćemo tako preživjeti nekoliko dana uz smrzavajuće temperature. Pod vatrom smo bili cijelu noć. Prvo su došli šahidi, zatim smo na sekundu zaspali, a probudile su nas eksplozije projektila. Ja i moje dijete sakrili smo se u hodnik. Jako smo se uplašili. Prozori su izletjeli po cijelom stanu. O Bože, koji je ovo horor. Zamisli samo. Papa Frane iz Vatikana podsjeća na žrtve kriznih žarišta širom svijeta. Ne zaboravite ljude koji su u ratu. Rat je ludilo, rat je uvijek poraz. Molimo se za ljude Palestine, Izraela, Ukrajine i tako mnogih drugih mjesta u kojima je rat. No novi šef poljske diplomacije ne govori u rukavicama. Trebali bismo odgovoriti na najnoviji napad na Ukrajinu jezikom koji Vladimir Putin razumije. Jačanjem sankcija kako ne bi mogao proizvoditi novo oružje s krijumčarenim komponentama i davanjem Kijevu raketa dugog dometa koje će mu omogućiti da uništi ruska lansirna mjesta i zapovjedne centre. Zatvitao je pardon za iksao Radoslav Sikorski. Ivan Hrstić, N1. O aktualnim svjetskim krizama, ali i mogućim novim žarištima u 2024. godini razgovaram večeras s profesorom na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu, Dejanom Jovićem. Dobrodošli. Dobro večer. Evo, nekako ovaj kraj godine u znaku Bliskog istoka, dakle najprije terorističkog napada u Izraelu, a onda i ove već skoro tromjesečne operacije Izraela u Gazi, u kojoj je do sada, prema tvrdnjama Hamasa, 22.000 ljudi stradalo. Kako ocjenjujete ove današnje zabrinutosti i glasovi koje dolaze iz Libanona i Palestine da bi se sukob mogao proširiti na Libanon jer je Izrael dronom ubio zamjenika čelnika Hamasa u Bejrutu? To je moguće, ali nije u ovom trenutku neizbježno. Čini mi se da se taj konflikt još uvijek drži pod kontrolom u samoj Gazi. On je vrlo brutalan i ja mislim da je tu centralno pitanje za ovu godinu hoće li Izrael uspjeti ostvariti ono što je planirao, jer oni su i sami rekli da će taj rat dugo trajati cijelu ovu godinu. Najavili su, dakle, taj jedan vrlo... Netanjahu je u novogodišnjoj poruci rekao nekoliko mjeseci još. Tako je, između ostaloga da. Sad, pitanje naravno šta će biti sa onda zapadnom obalom također, dakle, to je sad druga stvar, dakle, hoće li se ovaj konflikt samo
fokusirati na Gazu ili će imati daljnje reperkusije. Dakle, ja mislim da će to biti glavni fokus. Ali ono što zabrinjava je da zapravo sada dobivamo tragične vijesti ili o proširenju konflikta ili o tim napadima na pojedine osobe ili, kao što vidimo danas u Iranu, ovaj za kako sada nerazjašnjeni. Ne znamo još, ali znamo da je tamo nekoliko džihadističkih skupina već teroristički djelovalo. Da, znamo to i mislim, ja ne bih htio, naravno, prije nego što se objavi ili barem da neka naznaka tko stoji iza toga, točno, bilo šta ozbiljnije komentirati, ali tu postoji, dakle, kao što je već rečeno u vašem programu neposredno sada prije, dakle, postoji već neka povijest sličnih terorističkih napada koji nisu nužno vezani za Izrael, a postoji naravno i ovo upozorenje Izraela da svako ko je bio involviran na bilo koji način onaj napad od 7. listopada je zapravo meta, mislim, legitimna. Tako da, treba će sačekati, ali to je, koliko vidim, najveći teroristički napad u Iranu nakon 1979. Tako da je on stvarno... 103 osobe su za sada, najmanje 103 poginule. I sigurno će destabilizirati, mislim, sigurno će dodatno militarizirati Iran i, ja mislim, uplašiti ga i tu su moguće neke unutrašnje političke posljedice također. Da, pa Iran, ako se ne varam, također očekuju izbori ove godine, jedan u nizu zemalja koje će imati izbore u 24. No, zadržimo se još na Izraelu. Vidite li još neke šanse za pregovore, jer više nitko ne govori o nekom prekidu vatre, o razmjeni, sve se manje govori i o tim taocima? Da, to mi ne izgleda, ova situacija mi ne izgleda da ide svome kraju. Treba vidjeti naravno što su ciljevi same izraelske intervencije. U početku naravno objavljeno je to Hamas, ali sad je pitanje, mislim, imali ciljeva i mimo toga i izvan toga kad se radi o ovom dugoročnom ili trajnom rješenju izraelsko-palestinskih odnosa. I u ovom trenutku ne vidim neku ozbiljniju inicijativu koja bi recimo se ipak vratila na taj kompromis sa dvije države i neku ili barem nekom promjeni vlasti u Gazi, dakle davanje nekih većih mogućnosti i većeg autoriteta ljudima iz zapadne obale, dakle palestinskoj organizacijama, bez Hamasa. Dakle, ne vidim političko rješenje za sada, nažalost. Da, zanimljivo je bilo čuti razmimoilaženja između Izraela i SAD-a u ovom slučaju. Dakle, SAD je pokušavao na neki način zadržati Izrael da ne bude tako brutalna operacija u Gazi, a i onaj Netanjahuov zahtjev, jedan od ciljeva da Gaza bude demilitarizirana, ali da postoji taj neki pojas između nje i Izraela, su Amerikanci odbili. Kako to komentirate? Da, ne prima se. Mislim, to vidjet ćemo, to će biti možda jedna od tema u izbornoj kampanji u samim Sjedinjenim Američkim Državama. Premda, kad se radi o Bliskom istoku, tu u stvarnosti nema drastičnih razlika između ovog Trumpovog pristupa i Bidenovog. Nema niti, recimo, u pitanju Kine čak. Dakle, tu u nekim od tih stvari u vanjskoj politici Sjedinjenih Američkih Država izgleda da izbori neće mnogo promijeniti. Izbori bi mogli promijeniti više unutrašnje političke odnose nego vanjsko-političke. I tako da ja mislim da oni kad dođu, a to će biti krajem ove godine, možda neće imati tako dramatičan učinak na međunarodne odnose, ali ih treba promatrati kao jednu od nizu utakmice između liberalnog pristupa i antiliberalnog ili između, što bi se na zapadu rekao, demokratskog i autoritarnog pristupa. Evo, kad ste sad sami spomenuli američke izbore, vjerujete li zapravo da će na kraju to biti Trump i Biden na glasačkom listiću? Postoji li mogućnost da, kao što evo, Colorado, ako se ne varam, je zabranio Trumpu da sudjeluje na predizborima, da na kraju njemu zbog ovih problema sa sudovima i zbog one pobune nakon kad je priznao izborni poraz, da on bude na neki način sankcioniran? Može li se dogoditi da mu Vrhovni sud zabrani kandidaturu? Pa to bi se možda moglo dogoditi, ali on ipak je bio zadnji koji je imenovao u Vrhovni sud svoje kandidate i to je bilo dosta značajno i on nema, mislim, previše razloga strahovati od Vrhovnog suda. A stvar će završiti na toj visokoj instanciji ako počnu sudski procesi. Dakle, izgledno da će on biti kandidat? Pa meni se sada čini da je to vjerojatno. Dakle, i ti izbori će biti, sad čitao sam sad neku analizu nedavno, ili će biti
plebiscito Trumpu ili plebiscito Bidenu. I sad je pitanje, ako budu plebiscito Trumpu, onda će ih Biden dobiti, ako budu plebiscito Bidenu. Dakle, da ga ljudi više ne žele, onda će ih dobiti Trump. Moguće su naravno i drugi scenarij, ali sad mi to izgleda tako. Vidimo da republikanci blokiraju pomoć Ukrajini. 60 milijardi dolara u kongresu. Biden je i neki dan prije nove godine pozvao da se to deblokira. Što vi očekujete ako bi Trump pobjedio, kakva bi mogla biti politika Washingtona prema ratu u Ukrajini? To je jedna od stvari gdje će se, koje će se promijeniti u međunarodnim odnosima u tom slučaju. Ako on bude slijedio onu politiku koju ima u svom jedinom za sada mandatu, on će biti vrlo povučen iz međunarodnih odnosa, neće intervenirati. On je zagovornik ideje America First, što zapravo znači sve što direktno ne odgovara Americi, gdje Amerika nema direktnih interesa, ne treba činiti. I u tom smislu ja mislim da Rusija očekuje i možda priželjkuje da on pobjedi na tim izborima. I zato mislim da će se taj rat u Ukrajini također produžavati cijelu ovu godinu. Tamo također ne vidimo nikakvu želju za kompromisom u ovom trenutku. Imat ćemo izbore sigurno u Rusiji, koje znamo kako će završiti. U Ukrajini je pitanje hoćemo li ih imati. Da. Tamo postoji unutrašnje tenzije. U Rusiji samo ne znamo postota glasova za Putina. Vjerojatno, da. Imamo u samoj Ukrajini neke tenzije između vojnog vrha i političkog vrha, ali je pitanje hoće li biti izbora. Za sada mi se čini da neće, iako bi trebali biti zapravo u trećem mjesecu. Ali mislim da nitko u ovom trenutku ne može u tom ratu pobijediti, a nitko neće prihvatiti da izgubi, tako da se neće povući. Ali evo, dvije godine će biti u veljači. Putin čini se ne popušta. On kaže u novogodišnjoj poruci, ni mi ne želimo da ovaj rat traje, ali uvjeti su oni početni, jeli, koje je postavio kad je pokrenuo tu takozvanu specijalnu operaciju. Mislim se tu radi sad već o ratu iscrpljivanjem, znači o pokušaju da se, mislim, vidjeli ste da je Rusija u tom smislu prvo što je napravila je uništavala infrastrukturu, onemogućavala dakle neko dopremanje oružja i drugih dobara za svakodnevni život u ove dijelove koji su bili direktno izloženi napadima. Ukrajina, vidjeli smo prošle godine, je pokušala tu neku veliku ofenzivu koja u krajnjoj liniji, kao što vidimo, nije uspjela. I mislim da su se tu, da se tu stvorila linija fronte koja se za sada neće bitno mijenjati. To je također i rat protiv Europske unije, rat pokušaj iscrpljivanja same Europske unije koja, kao što ste vidjeli, vrlo mnogo pomaže Ukrajini, ali Mađarska je već sada blokirala tu pomoć da. Tako da je sada pitanje kako će se to dalje nastaviti. U tom smislu treba gledati ne toliko na same izbore za Europski parlament ove godine, koliko na poziciju i eventualno jačanje tih alternativnih, rekli bismo radikalno desnih, ali rekao bi više suverenističkih nekih snaga koje nisu zainteresirane za Europsku uniju, niti za vrijednosti liberalne demokracije. U tom krajnjoj liniji ne smatraju da je dužnost Europske unije da pomaže Ukrajinu u ovom ratu. Ako one ojačaju u jednom broju zemalja, tu treba gledati izbore u ovim njemačkim pokrajinama, u tri koji će biti vrlo brzo, dakle poziciju AfD-a u njima, ja mislim da bi to moglo značajno promijeniti karakter Europske unije, mnogo više nego sami izbori za Europski parlament. Austriju na proljeće očekuju izbori, a tamo prema anketama vodi slobodarska stranka koja se procjenjuje se, naziva se da je proputinovska, da je bliska, da imate veze s njim. Također, ali koliko god Austrija bila važna zemlja članica Europske unije, mislim, ključna stvar je zapravo Njemačka. Da. Njemačku slijede, mislim da su izbori 25. tamo, znači ne ove godine, osim ako se vladajuća koalicija ne raspadne, vidim sada pozive da Scholz odstupi. On izgleda vrlo nepopularno. Osim toga, malo ako pogledamo njemačku vanjsku politiku, ona posebno prema Balkanu, tu se vide dosta velike razlike. Ne samo između pojedinih partnera u koaliciji, gdje zeleni nastupaju puno više intervencionistički nego njihovi partneri u socijaldemokrati, nego i unutar samih partija, recimo unutar socijaldemokratske stranke. Mi se sjećamo one razlike prema Bosni i Hercegovini između Josipa Juratovića i Ahmetovića,
jel, unutar SPD-a. Tako, ali dakle, on poanta, poruka koju želim dati je da je Njemačka tu ipak ključna zemlja na koju treba gledati. Očekujete li na europskim izborima onda da će te desne stranke dobiti više mjesta u Europskom parlamentu i da bi se mogla ugroziti postojeća koalicija demokršćana, socijalista i liberala? Ne, ja mislim da će dobiti više, ali da to neće ugroziti postojeću sadašnju konstelaciju. I u krajnjoj liniji, čak i da se tamo dogodi neki veliki poremećaj, Europski parlament ipak nije toliko važan. Europska unija se sve više, kako da kažem, nacionalizira. To znači sve više odluke ovise o zapravo samim državama nego o nekim zajedničkim institucijama. To je za sad tako i ja mislim da je u tom smislu će se stvari nastaviti. Treba gledati na poziciju pojedinih važnih velikih članica Europske unije. Osim tih, dakle, europskih izbora, bit će još izbora u idućoj godini, u ovoj godini, evo još sam ja mislima u prošloj. Indija, najveća demokracija na svijetu, Pakistan, ali zadržimo se mi u našem susjedstvu. U Srbiji su bili izbori prije 3 tjedna. Kako gledate na ovo da oporba i studenti prosvjeduju još uvijek, da ne priznaju rezultate, da traže poništenje izbora? Da, mislim, ovo je stvarno super izborna godina. Mislim, da ima u 64 zemlje su izbori koje obuhvataju oko 49% ukupnog svjetskog stanovništva. I neki od njih su stvarno značajni, recimo Tajvan uskoro, pa i Indija isto, koja se traži između te prozapadne orijentacije i participacije u BRICS-u. Pa onda u čitavom nizu drugih zemalja u našem susjedstvu, u Sjevernoj Makedoniji također. Što se tiče Srbije, ovako, meni izgleda da za sada opozicija nije uspjela do kraja dokazati ono što tvrdi, a to je da su izbori toliko bili neregularni da je potrebno ponoviti te izbore. Znači, ja sam siguran da je bilo neregularnosti i da ih je bilo dosta i taj cijeli sustav u kome, kao što znamo, jedna stranka zapravo upravlja svim polugama moći je sigurno otvoren za svakakve manipulacije. Prvi put su bile i primjedbe promatrača iz Europske unije vrlo oštre. Da, iako je Bilčik u početku odmah rekao to su bile manje neregularnosti i druge. Znači, meni se čini da je tih nepravilnosti sigurno bilo, ali je razlika toliko velika, 2:1 u odnosu na ovu najveću opozicijsku stranku, da mi se čini da te neregularnosti nisu mogle ugroziti rezultate republičke, odnosno državnih izbora. Beograd je druga stvar. I u Beogradu, ja mislim da se tu vodi glavna bitka u kojoj vlast pokušava stvoriti situaciju u kojoj će opozicija postati nepopularna, pa ako je potrebno ponoviti izbore, da onda postigne lošiji rezultat nego što je imala do sada. I u nekim od tih prvih reakcija opozicije, na primjer u onom prilično, rekao bih, oštrom napadu na zgradu Beogradske uprave, dakle, u Beogradu, kad su lomljena na stakle i ostalo, to stvarno jest nešto što opoziciji ne može pomoći. Mislim, neće učiniti popularnijom. E sad, ovaj kasniji pristup koji je uključivao veliki protestni skup prošlog vikenda je ipak pokazao da se opozicija konsolidirala donekle i da ima neku snagu. Iako ta snaga, koliko sam vidio iz ovih službenih, neutralnih službenih izvora, je negdje oko 18.000 ljudi. To za sada, mi se čini, nije dovoljno da bi vlast trebala biti jako zabrinuta. Ali i opozicija taktizira, pokušava s jedne strane internacionalizirati izbore. Vidim sada čitavu seriju apela, tekstova, peticija međunarodnoj zajednici da se uključi u to. Ali to isto pokušava i vlast, jer i vlast je dobila podršku, recimo, prilično povoljnu ocjenu američkog ambasadora u Beogradu, koji je upozorio da se upad u institucije ne može tolerirati. To je možda ga podsjetilo na ovo što je Trump radio nakon onih izbora i dobila je podršku Rusije, sasvim direktno. I kako komentirate zapravo da nema većih kritika prema Vučiću ni u Europi, ni od Amerike? Je li to zbog toga što ipak u njemu vide nekoga s kim mogu razgovarati? Ne, ja mislim da je upravo ovaj razlog kojega sam sada naveo. Znači, mislim da bi opozicija ili bilo ko drugi iz građanskog društva, iz civilnog društva, morali biti puno uvjerljivi u prezentaciji svog slučaja, odnosno svog argumenta. Zapad, čini mi se, nije uvjeren da
je opozicija jača od Vučića i da je Vučić u tom smislu pokrao izbore. Posebno ne državne, što se tiče Beograda ili lokalnih nekih sredina, mislim da ali znaju oni kako je stanje u Srbiji, već i po izveštaju o napretku u kojem Srbija nazaduje u pregovorima sa Europskom unijom i u vladavine prava i stanje u medijima. Nije da ne znaju, ali svejedno im to baš previše ne smeta. U Srbiji, u Europskoj uniji postoji nešto što je moj kolega nazvao Serbia fatigue, a to znači zamorenost s Srbijom. I ako postoji zamorenost u toliko što pokušavale su se različite strategije, ali izgleda da nijedna od njih nije radikalno preokrenula stvar i SNS ostaje čvrsto u sedlu. I sve dok je tako, postoje granice onoga što Zapad može učiniti, osim ako ne ide u direktni intervencionizam, a za to nema volje i nema niti snage, niti je Srbija takav prioritet u ovom trenutku za Europu. Su prioritet Ukrajina, migracije i unutrašnji odnosi. Dakle, to da nijedna zemlja ne iskoči suviše, ne zakoči cijeli mehanizam Europske unije. U tom smislu, da li je u Srbiji na vlasti Vučić ili nije, mislim da im nije prioritet. Kad je riječ o dijalogu Srbije i Kosova, očekujete li tu neki napredak? Evo, od nove godine kosovske tablice su dopuštene u Srbiji. To je onako potiho Vučić odjednom pustio. To je direktna posljedica ove krize sa izborima. Meni izgleda kao poruka Zapadu, a to je ja sam spreman zapravo biti suradljiv, odnosno surađivati sa vama oko teških pitanja. U jednom prilično neočekivanom potezu, dakle da građani koji imaju kosovske registarske tablice mogu ulaziti u ovu, što Srbija zove centralnu Srbiju, drugi bi nazvali Srbiju kao takvu. Ja mislim da je to jedan veliki ustupak kojeg je on napravio Europskoj uniji, kako bi ishodio to da se oni ne pozabave suviše pitanjem izbora u samoj Srbiji, pitanjem demokracije. Isti efekt je imao njegov susret sa ruskim ambasadorom dan nakon izbora. Time je poslao jasnu poruku Zapadu, ja imam alternativu. Ako ćete me pritiskati previše, postoji i druga strana, to je Rusija. Tako da on igra još uvijek vrlo, vrlo pažljivo, oprezno i u svoju korist te igre. Kosovska predsjednica spominje da postoje izvješća i istraga da ide u smjeru da je Vučić naredio onaj napad u Banjskoj. To stvarno ne znam. Mislim, meni se od početka činilo da je to nešto što njemu nikako ne koristi. Sada ne idemo dalje u to. Meni izgleda da je to više dijelo nekih polupovezanih grupa koje bih ja možda usporedio sa onom ulogom koju je Arkan imao u 90. godinama, koje su bile jednim dijelom povezane s državom, a drugim dijelom su radile za svoj račun i ponekad na štetu same države. U Bosni i Hercegovini Dodik po ko zna koji put prijeti secesijom Republike Srpske, ovaj put ako visoki predstavnik donese zakon. Mislite li da ovaj put je ozbiljniji nego prije? Pa mislim, on stalno govori o toj odvajanju, o secesiji. To se zapravo nikad ne događa. Ja mislim da to isto treba gledati u ovom kontekstu diverzifikacije kriznih područja. Znači skretanjem pozornosti sa jednoga, možda sad u ovom slučaju sa izbora u Srbiji, možda u širem kontekstu sa Rusije kao takve. Dakle, čini mi se da u globalnom kontekstu, mislim, Zapadu, postavlja se pitanje i Dodik to zna, odgovara li sad Zapadu još jedna kriza kao što je Bosna i Hercegovina? Mislim, koliko kriza Zapad može podnijeti? Da, dakle, ne vjerujete da bi on mogao ići nešto? Ne, ja ne vjerujem u to, mislim, ali, kažem, stvari treba gledati u tom širem kontekstu. Glavna bitka u odnosu između Zapada i ne-Zapada u krajnjoj liniji vodi se u Ukrajini. I od ishoda tog rata u Ukrajini mnoga će druge stvari ovisiti. Pa onda, ja mislim, naročito i u ovim zemljama koje još nisu ni u NATO-u, ni u Europskoj uniji, to su Bosna i Hercegovina i Srbije. Spomenuli ste da će biti izbori u Sjevernoj Makedoniji. Očekujete li da napredak Makedonije napokon na tom europskom putu? Tu je za sad blokirana zbog Bugarske, nakon što je desetljećima Grčka blokirala. Blokirana je zbog Bugarske, to je poseban problem zato što izgleda da Europska unija ne samo da ne rješava problem, nego stvara nove probleme. Bugarska je zemlja, članica Europske unije. I kad je Ursula von der Leyen bila u Skopju, nedavno, mislim da je bilo mjesec ili dva dana otprilike, ona je predstavila bugarski stav kao stav Europske unije, sasvim direktno i poručila im je promjene ustava su nužne i potrebne. Jer je taj bugarski prigovor ušao u
cjelinu europske politike prema Sjevernoj Makedoniji. Bugari su uspjeli ga ugurati, a istovremeno su prihvatili da se ipak započnu pregovori sa Sjevernom Makedonijom. To se recimo, dosta je zanimljivo bilo vidjeti razliku između toga i Ursule von der Leyen u Sarajevu, koja nije govorila hrvatsku poziciju u Sarajevu, nego je nije direktno rekla izborni zakon ili ne znam šta Hrvatska već tamo traži. Dakle, ona inzistira na tom izbornom zakonu, je uvjet i to je europska politika. Kako to objašnjavate? Je li to znak slabijeg utjecaja Plenkovića i Hrvatske u Briselu? Ne, to je stvar povijesnih okolnosti i neke vrste opreza ipak koje svi imaju u odnosu na Bosnu i Hercegovinu, koje je bilo ratno područje, gdje se smatra da su Hrvatska i Srbija ipak mnogo više odgovorne za održanje mira i u tom smislu bi trebale biti suzdržane u odnosu na Bosnu i Hercegovinu, u odnosu na ovo što imamo između Bugarske i Makedonije. Bugarska nije imala takvu ulogu, niti je itko sumnjiči za neku ne znam kakvu ulogu u samom procesu raspadanja SFRJ i u procesu u 90. godinama u Makedoniji. I na kraju, očekujete li tajvansku krizu? Biće zanimljivi ti izbori koji se između ostalog odnose i na to kakav odnos prema ovoj Narodnoj Republici Kini treba imati. Mislim da bi bilo dosta korisno da ti izbori pokažu neku suzdržanost i neki pokušaj balansiranja, a ne dodatnog zaoštravanja. Za sada mi izgleda da je da su šanse prilično izjednačene zagovornicima oštrijeg pristupa prema Kini i onima koji su umjereni. Nadamo se da neće biti novih kriza, profesore Joviću. U prošloj godini počeli smo je s jednim ratom, završili smo je s dva rata. Nadamo se da u ovoj godini nećemo imati neki dodatan slični slučaj. Da. Ne računam one manje regionalne ratove. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Hrvatski diplomat koji je jučer priveden pod optužbom da je sudjelovao u krijumčarenju ljudi, pred istražiteljima se branio da je samo donji kat kuće iznajmio jednom Indijicu. Diplomat uvjerava da nije znao za njihov ilegalni biznis. U kući se, navodno, prethodnih dana nalazilo desetak državljana Bangladeša i Pakistana. Policija je privela hrvatskog diplomata i jednog državljanina Indije, dok je treći akter ovog slučaja, također Indijac, uspio pobjeći. Priveden Indijac na pobjeglog je svalio krivnju, ustvrdivši da je on organizirao prihvat stranaca koji su ilegalno došli u Hrvatsku, a on im je samo organizirao taksije za prijevoz do mjesta uz slovensku granicu. O budućnosti svojeg zaposlenika oglasilo se Ministarstvo vanjskih poslova. Ministarstvo vanjskih poslova ima informaciju o provođenju izvidnih radnji nad službenikom ministarstva, te će nakon eventualnog podizanja optužnice poduzeti zakonom propisane radnje sukladno Zakonu o kaznenom postupku, odnosno Zakonu o državnim službenicima. U ovoj godini rast će plaće svim zaposlenicima države, jedno je od glavnih obećanja vladajuće stranke koje se ponavlja već mjesecima. Na ostvarenju tog obećanja žestoko se radi već od prvih dana nove godine, no prvi nacrt novih koeficijenata napravio podjele među sindikatima koji predstavljaju 24.000 državnih službenika i zaposlenika. Najgore su prošli sudski zapisničari koji su ljetos mjesecima štrajkali. Zvižduk umjesto očekivanog pljeska. To bi vlada mogla dobiti za svoj prijedlog rasta plaća od sudskih zapisničara koji su ljetos proveli najduži štrajk u povijesti Hrvatske. I ono što sam primijetila kad listam tablicu, da sam nas našla na dnu tablica. Da li je dovoljno za preživjeti 1000 eura? Mislim da nije. Da li će to dovesti do toga da će se tu ljudi više zapošljavati? Mislim isto tako da neće. Novi zakon o plaćama u vladi nazivaju reformom svih reformi. 24.000 državnih službenika i namještenika umjesto u 2.500 kategorija radnih mjesta stisnut će u 1.000 kategorija i 16
14 razreda. Koeficijenti plaća bit će u rasponu od 1,06% do čak 7,63% osnovice. Taj bi raspon trebao osigurati da gotovo svi službenici imaju plaću preko 1000 eura neto. Što mogu reći, evo, da će prosječno povećanje za sve državne službenike iznositi malo više od 10%, tako da bi zapravo svi službenici i državni i javni trebali dobiti povećanje. No pritom će neki nakon tog povećanja živjeti i bolje nego ministar. Primjerice, glavni tajnik ministarstva s plaćom većom od 3200 eura i savjetnici, čije će plaće biti debelo preko 2000 eura, mogli bi s primanjima prestići ministarsku plaću koja se kreće oko 2500 eura. Dobro će proći i policajci, posebno načelnici sektora, kojima primanja rastu za 36% na pristojnu plaću od 2100 eura. Na dnu ipak ostaju sudski službenici i namještenici. Mi smo, kada je bio štrajk službenika u pravosudnim tijelima, rekli da težimo tome da plaća pravosudnih službenika bude otprilike 1000 eura neto i to ćemo zapravo postići sa ovim izmjenama. Dakle, treba reći da je 12% povećani su koeficijenti prošle godine, da smo zapravo imali sad 5% povećanje osnovice, poreznu reformu i sada povećanje. No i sa svim tim povećanjima sudski službenici ostaju na dnu piramide, a nezadovoljni nisu samo oni. Naime, nisu samo službenici, namještenici u sudovima, u tijelima sudbene vlasti nezadovoljni, radi se o kompletnoj srednjoj stručnoj spremi u državnoj službi. Dakle, i mislim da će tu biti puno više nezadovoljstva nego što se pomislilo u trenutku kada se ovakav prijedlog pustio na teren. Mogući štrajk ponovo? Sve je moguće, kažem, ovisno o tome kako nam je raspoložena srednja stručna sprema u državnoj službi, a ona je mahom u našem članstvu. Za razliku od pravosuđa, policajci uglavnom zadovoljni vladinim prijedlogom, iako i oni čekaju pregovore. U načelu možemo reći da je spomenuti prijedlog zadovoljavajući temelj za razgovor, jer uključuje dosadašnja povećanja koja su bila samo privremeno rješenje do donošenja zakona o plaćama i pratećih uredbi, a omogućava i da plaće dodatno rastu gdje god je moguće. Nešto manje zadovoljni pravosudni policajci, no nadaju se nezadovoljstvo riješiti za stolom. Moje procjene da bi mlađem pravosudnom policajcu išla nekakva cca plaća između 200-250 eura, dok bi starijem pravosudnom policajcu negdje oko 100 eura. Ja vidite, ako se ne uspije dogovoriti, uvijek ostaju te takozvane, kako se zovu, sindikalne akcije, što smatramo da neće doći do toga, da ćemo se uspjeti dogovoriti. Vlada planira uredbe i ove koeficijente donijeti već za mjesec dana, kako bi prve povećane plaće sjele već u travnju, baš kad je, prema špekulacijama, i najizgledniji termin parlamentarnih izbora. Zgodna koincidencija. Nataša Božić, N1 Zagreb. Predloženi koeficijenti uzburkali su i političke strasti. Oporba vladu optužuje da je prevarila sindikate te da krije analizu na temelju koje se reforma pripremala. Ministar uprave odgovara, reformu treba gledati sveobuhvatno, a dok oni dižu plaće službenicima, ministrima će plaću podizati neka druga vlada. Glavni tajnici ministarstava i posebni savjetnici nakon reforme će doslovno živjeti bolje nego ministri. No resorni ministar u tome ne vidi problem. Mi sada rješavamo pitanje državnih i javnih službenika, a vjerujem da će doći vrijeme da se rješava i pitanje plaća državnih dužnosnika. Dakle, u ovom trenutku to nije predmet našeg rada. Dobro je da plaće rastu, ali licemjerno je od HDZ-ove vlade da pred izbore hine da su oni sebi manje važni, tvrdi Krešo Beljak. Da je normalna država, onda bi političari koji su najodgovorniji trebali imati plaće koje su u skladu s tim. Dakle, najveću plaću u državi ne može imati nekakvi srednji službenik ili član uprave INE ili ne znam čega, nego predsjednik države, pa nakon toga premijer, pa onda ministri, pa saborski zastupnici. Nakon toga, da se dogodi da ukradu jedan cent iznad toga, treba ga zatvoriti u doživotni zatvor. SDP-ovog predsjednika saborskog odbora za pravosuđe posebno muči činjenica što su i ovom reformom sudski službenici ostali na dnu. Ako jasno znamo da nam iz tog sustava ljudi bježe, da se dovodimo u situaciju da nemamo dovoljno zapisničarki, da se dovodimo u situaciju da nitko nov ne želi ući u taj sustav, a mi opet radimo takvu politiku da im šaljemo poruku niste nam bitni, otiđite iz sustava, nemojte ulaziti u sustav, tada vrlo jednostavno možemo doći do zaključka da je ovoj vladi i HDZ-u jedino stalo do toga kako da sve hrvatske neovisne,
poglavito pravosudne institucije, baci na koljena. Da su sudski službenici prevareni, tvrdi i Most. Vlada je očito opet prevarila sindikate, posebno zaposlenike u pravosuđu, dakle zapisničare koji su prosvjedovali. Njihovo povećanje je prema ovim proračunima samo 3%, što je skandalozno. Pitanje je tko će uopće raditi na hrvatskim sudovima za te plaće, a posebno uzimajući obzir inflaciju. Reforma plaća u javnoj upravi nije napravljena transparentno, upozoravaju iz stranke Možemo. Ni nakon niza upita studija Svjetske banke na temelju koje je navodno rađen sustav plaća im nije dostavljena. Ja sam kao zastupnica pitala ministra nekoliko puta i na samom odboru i u sabornici i putem zastupničkog pitanja i putem zakona o pravu na pristup informacijama da nam ustupi takvu studiju, da možemo vidjeti analizu, međutim do dan danas oni odbijaju to napraviti. Ministar dedramatizira situaciju i kaže o ovim koeficijentima će se tek razgovarati. A kad kroz mjesec dana plaće državnih službenika budu definirane, hoće li se ići i na drugi korak? A onda je sljedeći korak da plaće ministrima rastu više nego njihovim kolegama. A dobro, dakle u ovom trenutku se ne raspravlja o tome, vjerojatno će to čekati neku od narednih vlada, ali mislim da bi i o tome trebalo ozbiljno porazgovarati. Tako je to kad vlada najprije brine za sve ostale, a tek onda za sebe, s ciljem da im ta nesebičnost donese novi mandat u kojem će onda ispraviti nepravdu, da savjetnici imaju veća primanja od onih koje savjetuju. Ilija Radić, N1 Zagreb. Odluku Ustavnog suda kojom su se suci proglasili nenadležnim u odlučivanju o vladinom trogodišnjem zatvaranju Trga Svetog Marka za građane, GONG je ocijenio kao podilaženje vladi i odobravanje prekoračenja ovlasti te ugrožavanje prava i sloboda građana. Ako se Ustavni sud proglasi nenadležnim, to je po nama izrazito jedna opasna odluka, jer ona znači da nitko ne stoji na putu samovolji Plenkovićeve vlade. To znači da nitko ne stoji na putu vladi koja krši prava građana. O čemu se tu radi? Vidjeli ste odluku Ustavnog suda, bilo je čak 5 izdvojenih mišljenja. I ta izdvojena mišljenja imaju zapravo jedan konsenzus oko toga da samim tim što se radi o jednoj uredbi, a ne o zakonu, je odluka protuustavna. Naprosto Ustav propisuje kako se mogu ograničiti prava i slobode građana. Ta ograničenja moraju biti razmjerna, ali ona se mogu donijeti isključivo zakonom, dakle u parlamentu. A ovdje zapravo imamo situaciju jedne Plenkovićeve, možemo reći, samovolje, jedne situacije u kojoj vlada prekoračuje svoje ovlasti i uzima ono što pripada parlamentu. U mišljenju troja izdvojenih sudaca oni navode, po njima je tu nekoliko članaka Ustava prekršeno, mislim 4, 5, 52. U svakom slučaju ovo je situacija na koju će GONG i dalje upozoravati, zato što se radi o kršenju prava građana i građanki. To je nešto što traje već 3 godine. Gotovo 7 mjeseci nakon što je na parkiralištu trgovačkog centra Supernova u zagrebačkom Buzinju divljao Mercedesom, zabio se u ljude i udario automobil na takozvanom car meetu, podignuta je optužnica protiv 23-godišnjeg Jana Erliha. Općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu objavilo optužnicu i nove detalje divljanja koje se dogodilo u lipnju prošle godine. Tereti ga se da je automobilom naletio na 3 pješaka. Jedna je osoba zadobila osobito teške tjelesne ozljede, a 2 su osobe zadobile teške tjelesne ozljede. U optužnici je predloženo da se okrivljeniku produlje mjere opreza obaveznog javljanja državnom tijelu i privremeno oduzme vozačka dozvola. Za ovo kazneno djelo propisana je kazna zatvora od 1 do 8 godina. Postoji li uopće sječanska depresija? Ostanite s nama, uskoro razgovaram s psihologinjom Ljubicom Uvodić-Vranić, a sve vijesti u međuvremenu pratite na portalu N1 Info.hr.